Iako je cijena mineralnog đubriva drastično skočila, što je primuralo brojne ratare u Srpskoj da zaobiđu agrotehničke mjere, dodatno opterećenje je skupo gorivo. Trenutna cijena goriva u Srpskoj kreće se od 2,24 do čak 2,45 konvertibilnih maraka. Prvo cijena goriva nafta je, ja mislim, 2,30. Faktički, znači, danas traktor troši 700-800 maraka goriva. To je van svake pameti. I to ne vjerujem da se može izmoći. Radić ukazuje na to da će se orati samo na njivama gdje je prethodno bio zasijan kukuruz, jer je tu neophodno. 700 maraka, to je lupam, ako je 80-90 duluma oranja danas, to količina se potroši. 2 marke 20, 2 marke 30 regresa smo mi potrošili već davni dana, znači i taj regres je dobro došao, samo ću male količine. Džaba je, znači imamo i kombajni, imamo i milijun drugih mašina koji su veliki potrošači. Muke sa visokim cijenama, kako repromaterijala, tako i goriva, muče i poljoprivrednici u Lijevče polju. Zoran Popović iz Brezovljana kod Srpca kaže da se visoka cijena goriva već odrazila na sjetvu. I non stop je u porastu, očekuje se čak da će ići negdje do 3 marke, tako da je to za samu proizvodnju uticaće, mnogo će uticati, ja se bojim da će doći do, da budemo realno, ovo je neka ostala zadnja grana kojom se najviše stanovništvo bavi. Bojim se da će uticati mnogo na samu proljetnu sjetu. Nekako će se sad izvršiti još jesenja, jer je sad upravo, evo, malo su, da budemo realni, cijene i soje i kukuruza, pa ćemo mi posijati, ali za proljetnu sjetu bit će kritično. Popović ukazuje na to da zbog visoke cijene goriva i svega treba umanjiti sjetu, ali ispoštovati agrotehničke mjere. Uvijek je to bilo poskupljenje, sad kad se pogleda poskupljilo i gotov proizvod, ali ne toliko koliko je otišla cijena mineralnog đubriva. Mineralno đubrivo je ipak najveća tačka, najveći odnos i najviše novca, a poskupilo je mnogo. Sad koji je razlog tog poskupljenja toliko, ne možemo mi ovog momenta reći šta će biti još do proljeća, ali poskupilo je baš. Kada je riječ o cijenama mineralnih đubriva, vještačko đubrivo tipa urea iznosi preko 2200 konvertibilnih maraka po toni, NPK 15-15-15 košta od 1100 do 1200, dok cijena đubriva kan iznosi od 1200 do 1500 konvertibilnih maraka.